Dojmi se otvaranja? Jako lijepo. Mislim da je lijepo prikazana korejska kultura i da je to sve zajedno jedan lijep spektakl koji paralimpijci zaslužuju. 7 hrvatskih skijaša na paralimpijskim igrama? Sve smo brojni i brojni, baš sam gledala recimo Slovenija koja ima samo praktički 2 sportaša, koja je ipak nešto više alpska zemlja nego što smo mi, tako da mislim da možemo biti u tom slučaju ponosni. I već se danas vraćate u Hrvatsku? Da, danas već polako krećemo prema Hrvatskoj. Sada vam put i puno vam hvala. Hvala vam lijepo.